Španjolska, Češka, Turska, Hrvatska. Kako ti se čini skupina? Pa svaka skupina je na Euro teška jer tu su momčadi sve koje su, ajmo reći, top. Mm-hmm. Ali ja vidim tu kvalitetu. Mi imamo igrače koji igraju u najjačim momčadima na svijetu i ja sam veliki, kako se kaže, optimist i mislim da će Hrvatska proći dalje. Gospodin Ivo, komentar? Pa slažem se da koja nam je snaga skupine? Bez obzira što je ovo Evropsko prvenstvo po prvi put sa više sudionika mm-hmm. nego do sada, ali sama činjenica da, ako se ne varam, naših 7 igrača je prošlo Ligu šampiona i nastavit će u proljeće u raznim evropskim klubovima. To je garancija kvalitete, iako mislim da je startna utakmica, ako se ne varam, sa Turskom, izuzetno bitna i nju je bitno ne izgubiti da bi se u nastavak natjecanja ušlo sa optimizmom. Mislim da to možemo, jer stvarno imamo jedan kadar, možda nemamo toliko široku bazu kad je u pitanju sama populacija, nas je 4,5 miliona, ali da Hrvatska ima momčad koja protiv koje niko ne može reći da je favorit. Da, to je rekao i izbornik Ante Čačić. Kaže, dobro je da otvaramo ne sa Španjolcima, nego sa upravo protivnicama s kojima moramo osvojiti bodove. Gospodin Ivo, može li naša reprezentacija u konstelaciji 24 reprezentacije, kad vidimo ko je sve tu, biti među 8 najboljih? Kaže, gledajte, da sve ispod toga bi bio neuspjeh. Pa mislim, prvo treba ići stepenicu po stepenicu, proći grupu, već je jedan pozitivan rezultat i ne bi se ni igračima, ni izborniku bilo što mogu zamjeriti. Ali plasman među 8, onda to je izvanredan rezultat. A iza toga da se dođe u tu poziciju, sve je moguće. Jesi dobro razmislio za odgovor? Pa jesam. Onda ga kaže, sve se zna, jel? Pa sve se zna, mislim, to je iza mene, to je bio jedan revolt, to je sad iza mene, ja igram za hrvatsku reprezentaciju, dajem sve od sebe i očekujem da ću sljedeći puta biti pozvan. Znaš kako reci, ovako prema kameri, još dugo ću ja igrati za hrvatsku reprezentaciju. Denis Kolinger i Ivo Šušak, naši su gosti.